Pao je prvi snijeg u Hrvatskoj, izazvao je prometne poteškoće, osobito kroz Gorski kotar i Liku, istodobno u Dalmaciji poplavljene ceste, poplavljene kuće. Dakle, vrijeme donijelo puno neprilika. Kako voziti u takvim uvjetima? U nastavku o tome s prometnim stručnjakom Željkom Marušićem. Kao i uvijek kad padne snijeg, događa se, dakle, iznenade se ljudi. Kao da nitko ne gleda na kalendar koji je datum i uvijek nas nekako iznenadi. Pa čak i zimsku službu, iako u Zagrebu, evo, ipak je sve čisto. Što biste vi, dakle, savjetovali vozačima pod pretpostavkom da su bili toliko odgovorni i već stavili zimske gume? Pa to što ste kazali je najvažnije. Ali savjet prije savjeta je uvijek, kad je ovako vrijeme, vidjeti je li se to može izbjeći. Mnoge situacije su takve da nije nužno voziti. Dakle, ako se može izbjeći vožnju, onda izbjeći vožnju. Ali ovo nas na neki način podsjeća da zimske gume ne treba početi mijenjati kada padne snijeg. Često je već prekasno, a onda su i najveće gužve. Vulkanizeri imaju pune ruke posla, predkapacitirani su. Oni vam neće dati tada popust kakav bi dali primjerice u 9. ili 10. mjesecu. Dakle, ja savjetujem svima da zimske gume promijene već krajem listopada, a ne da čekaju ovo vrijeme. Ali onaj ko sada nema zimske gume, savjetujem da vozi vrlo oprezno. I ukazao bi još jedan put na apsurd, ne znam koliko puta ću treba to ukazivati, da se pod zimskom opremom smatraju ljetne gume sa dubinom utora od 4 mm i ako imate lance. Prvo, što vam znači lanci u prtljažniku kada vam izleti dijete? Ili ako imate neku opasan zavoj. Drugo, kako ćete vi uopće staviti lance na državnoj cesti ili na autocesti? To je apsurd kojeg treba promijeniti. To je jedan raritet iz prošlosti koji pokazuje da ne... Što je sa onim univerzalnim gumama? Mnogi kažu da to zapravo ni ne postoje. Da je to marketinški trik. Nije to marketinški trik, ali to je jedna univerzalna guma. Sve što je univerzalno, dakle, nije dobro, nije idealno ni u ljetnim uvjetima, ni u zimskim uvjetima. Dakle, univerzalne gume su svakako bolje od ljetnih zimi. Ali ja savjetujem da se zimi koriste zimske gume, ljeti ljetne. I da čovjek kupi jedanput na početku komplet naplataka, ugradi kompletni kotač sa zimskim gumama sada i ne treba više mijenjati gume. Prvo, što je to stresno za gume, drugo, što je dodatan trošak i vremenski problem. I na taj način se na neki način kompenzira trošenje ljetnih guma. To nije dodatan trošak. Dakle, treba razmišljati unaprijed. Kad se kupi automobil, kupiti još jedan komplet kotača. Dakle, naplataka sa gumama, svako ima mogućnost ili većina ljudi gdje će to ostaviti i jednostavno to čovjek može sam promijeniti. Ne treba se izlagati trošku. I ponavljam, guma kad se skida i stavlja, ona se maltretira. 4-5 puta kad se guma skine i stavi, ona je praktički otpisana. Da, dobro, cijeli komplet kotača i nije baš jeftin ljudima, ovisno također i o vrsti automobila. No, koje biste još savjete dali ljudima danas? Evo, vidimo kroz Gorski kotar Poledica, kamioni se premještaju na državnu cestu, dakle, zabranjen je promet. Kako voziti u tim uvjetima? Osim one klasike, nemojte brzati, držite razmak, što još? Prvo, to je najvažnije, treba ponovo to ukazati na činjenicu da ograničenje brzine, to je najveća dopuštena brzina, nije dopuštena. Dakle, po članku 51 stavak 1, treba prilagoditi brzinu. Dakle, ako piše 60, treba voziti 40. Dakle, voziti polako. Ali čak i na autocesti, evo, kad se stavi to privremeno ograničenje brzine pa piše 60 ili 80, većina i dalje vozi preko 100, 120 čak. To je pitanje loše kulture i to treba početi sankcionirati. Bitni su bitna su pravila vožnje u zimskim uvjetima jednostavno. Treba voziti sporije i treba povećati razmak. Dakle, u tim situacijama teško može doći do nekog iznenađenja. Ne smiju se raditi iznenadni potez ili pokretni, primjerice, kada vozite pa vidite sada neko parkirano mjesto pa sada naglo zakočiti i skrenuti, prvo možete poklizati, drugo neko može na vas naletjeti. Dakle, nema naglih pokreta, ne smije se voziti agresivno, ali jednostavna su pravila koje treba stalno ponavljati. Zimske gume, spora vožnja i povećan razmak. I još jedna druga stvar što nas
tehnologija dovodi u jedno opasno stanje. Trenutačno je korištenje mobitela jednako opasno kao alkohol. I imamo posebni utjecaj na stare ljude. Desilo se u posljednjih nekoliko godina da utjecaj mladih vozača, odnosno njihov udio među uzročnicima nesreća se smanjio sa 30% na 10%, a starih sa 10 na 30%. Više je razloga za to. Jedan je i to što korištenje mobilnih uređaja, koje svima problem, starijim osobama koje su manje spretne je veći problem. Oni više vremena trebaju odvojiti pogled. I to je sada recimo u zimskim uvjetima. Ako vi to radite, kad je suho pa malo auto se zanese, vi se ispravite u ovoj situaciji. To je problem što svi misle neće se meni dogoditi, ja to mogu. Pa imali smo snimke da vozači autobusa tipkaju poruke dok voze, dakle putnika ima 50 i tipka poruku. Koliko zapravo je uistinu mala svjesnost ljudi, koliko dakle ta distrakcija mobilnog telefona, dakle ne samo razgovor nego čak tipkanje poruke, opasna u prometu? Koliko to vremena oduzme zapravo dobnu reakciju? To može biti uzrok tragične nesreće. I koliko su ljudi svjesni, to je jedno filozofsko pitanje. Vi možete sada ukazivati ljudima ne znam koliko, ali kazne, izvjesnost kažnjavanja, to rješava problem. Dakle, kod nas ljudi to rade zato što se ne kažnjavaju. Druga stvar, članak 196 određuje da je kazna 500 kuna, i znači na licu mjesta 250 kuna, to je anakrono. Jednostavno je vrijeme to pregazilo korištenje mobitela na način da šaljete poruke kao da prošlete kod crveno svjetlo. Treba oduzimati dozvole za to. Međutim, pitanje kulture je pitanje izvjesnosti kažnjavanja i uređenosti sustava. Jer dokazano je da naši vozači čim dođu u Sloveniju postaju manje kulturni, ali i obrnuto, Slovenci kad dođu kod nas... Više kulturni, mislite? Više paze na prometne propise. Naši vozači postaju više kulturni u Sloveniji, a Slovenci kad dođu kod nas postaju manje kulturni. I to je pokazatelj da kulturu vam određuje uređen sustav. Sustav koji je sređen tako da ne smijete kršiti prometne propise. Zbog toga treba... Idemo upravo tom sustavu i najavljenim oštrim kaznama za prometne prekršaje, pogotovo za recidiviste. Vidjeli ste to, dosta tu se predviđaju veće kazne za prolazak kroz crveno, čak i ako kamera snimi, oduzimanje vozačkih dozvola. Prije nego krenemo na detalje, hoće li to smanjiti broj prometnih nesreća i poginulih prema vašem mišljenju? To će pozitivno utjecati, ali sama ta mjera ili sklop tih mjera samostalno ne može puno napraviti. Ja sam više puta pozivao, postoje tri stupa sigurnosti, odnosno tri čimbenika koja se međusobno množe. Dakle, prvo je ovaj komplet mjera i oštrih kazni. Drugo je izvjesnost kažnjavanja i treće je pravosuđe. Što će vama značiti oštrije kazne, više kazne, primjerice na nekom otoku gdje nema policije? Pa se zna da tamo mladež luduje i ko se desilo Korčuli sada. Dakle, izvjesnost kažnjavanja. Ako nema izvjesnosti kažnjavanja, to ništa neće koristiti. Što će vama jedno i drugo ako se može za slučaj da neko ubije dvije osobe da bude oslobođen, da ne služi nikakvu kaznu? Dakle, ponavljam, ako sva tri čimbenika ne riješimo, nećemo napraviti ništa, ja apeliram da to jednostavno... Pa je li onda točno ono što neki kažu, dok se ne riješi problem prekršajnih sudova koji će provoditi te oštre kazne, da je ovo zapravo samo pokušaj boljeg punjenja državnog proračuna? Pa ne bih rekao da je to samo pokušaj punjenja. Očito u MUP-u koji vodi nacionalni program ima želje i volje i stručnosti da se to napravi, ali... Taj segment je izdvojen. Vama to ništa ne koristi ako to u pravosuđu se razvodni. I pravosudni sustav je problem svih problema. Ja sam više puta govorio da to, za to jednostavno ne mijenja, jednostavno procedura se ne pojednostavljuje zato što pravosudnim krugovima to odgovara. Dakle, trebalo bi biti situacija da su najgori prekršaji izvršni odmah. Primjerice, veliki je problem što kad se oduzme vozačka dozvola, jer i prije bilo za prolazak kod crveno svjetlo, odnosno što još uvijek, što je trenutno zaprečeno, oduzimanje vozačke dozvole. Međutim, ljudi voze bez vozačke dozvole. Ali ja sam predlagao
I to je jednostavno, to se može napraviti da bude izvršno odmah, da su to solemnizirani ugovori. Onaj ko dobiva dozvolu da je solemnizira ugovor sa državom, da ako napravi pogibeljni prekršaj, odnosno ako vozi bez dozvole, da ide izravno u zatvor. Međutim, onda nema pravosudnih postupaka, nema odvjetnika koji uzimaju tarife i tako dalje. Dakle, ja ne vidim drugi logični razlog da mi ne pojednostavimo sustav ako vozite bez dozvole da idete direktno u zatvor. Također, Predviđa se ovim novim prijedlogom zakona češće zatvorske kazne za one koji ponove prekršaje poput vožnje pod utjecajem alkohola i slično. Jedna od najsporijih mjera koja se spominje oduzimanje vozila za takve osobe koje dva put počine težak prekršaj. Mnogi ističu da je to upitno jer je riječ o privatnom vlasništvu. Drugi govore da to postoji u nekim zemljama, navode kao primjer Sloveniju i Njemačku. Što vi mislite? Pa, gledajte, ja sam sve to predlagao što je tu. Uh-huh. Samo što sam predlagao još puno šire. Dakle, ako vi automobil pretvorite u oružje, u sredstvo za ubijanje, pa mislim, meni uopće nije jasno gdje su onda prijepori. Pa vi možda nož koji košta 200 eura, onaj vrhunski, dakle, ima ih onih od 2 eura, ima ih od 200 eura. I sad vi, to isto je imovina. Ali niko se neće zapitati zašto će netko to oduzeti. Ili oružje koje košta nekoliko tisuća eura ko automobil. Dakle, ja sam konkretno predlagao da se odgovornost prebaci itekako na vlasnika, što znači ako neko nekakvim bijesnim sportskim automobilom napravi jedan brutalni prekršaj ili neko ugrozi ili ubije, to se vozilo oduzima. A onda neka vlasnik izvoli tužiti onoga kome je dao u građanskoj parnici. Pa će vlasnik itekako paziti kome daje auto. Jer gledajte, ako vi kupujete automobil od 200-300 konjskih snaga koji itekako može biti potencijalno ubojit ili stvarno ubojit, pa itekako imate odgovornost kome taj automobil dajete i preuzimate odgovornost. Dakle, jedino da bi bila iznimka ako vlasnik prije toga prijavi da mu je vozilo protupravno uzeto ili ako mu je vozilo otuđeno. Dakle, da se vozilo... Ali jesu li to baš prekršaj tipa ako vas dva put zaustave da vozite u alkoholiziranom stanju ili da vozite bez vozačke dozvole, da automatski treba oduzeti i automobil, ili mislite da su to uistinu teške prometne nesreće s poginulima? Ovako, za svaku nesreću gdje osoba skrivila tragičnu nesreću, ja budu za auto. I gdje je tu problem? Pa gledajte, koliki je problem obitelji osobe koja je poginula, pa usporedite s onim problemom da tome čovjek oduzme auto. To je kap u moru. Dakle, to je prva stvar. I to vozilo bi se poslije prodavalo na dražbi ili bi se davalo u sustav. Ova mjera da se 2x0,5, to je pretjerano. Mislim da to se malo, to će se još dorađivati. Mm-hmm. Dakle, treba tu napraviti distinkciju. Ne 0,5, nego 1,5. Iznad 1,5 se oduzima vozilo. Dalje, određena je mjera preko 50 km iznad dopuštene brzine u gradu. Ok. 6 kaznenih bodova. Ok. Ali ima ljudi koji voze 75-100 km na sat brže. Dakle, najprije dvostruko nije nominalno dvostruko. Dvostruko od 50 nije 100, nego iduća mjera je bila 70, trebalo biti 75 km na sat jer se kinetička energija poveća s kvadratom brzine. Uh-huh. Dakle, ja bih konkretno tražio doradu ili predlagao doradu. Ovo ovdje za brzinu je u redu. Dakle, za 50 km na sat 6 kaznenih bodova, za 75, i tu ne bi bilo oduzimanje vozila, ali za 75 km na sat, tu bi tada je to vozilo ono par excellence oružje. Dakle, 75 km na sat... Brže od dopuštene. Brže od dopuštene. Uh-huh. U gradu. 12 što je bodova. Koja onda brzina? To je 130 ako neko to vozi. To je brzina 125 km na sat. Ona koja se dobije nakon što se oduzme tolerancija. Također, predlažem da se jedna... Ova to je recimo slučaj one prometne u Ilici, onaj mladić. Eto. Sa bijesnim BMW-om ili ja kojim automobilom. Ja neću Mercedes AMG. Mercedes. Neću sada prejudicirati, ali i policija je procjenjivala i mnogi su procjenjivali da bi to bilo u tom području iznad 75. Mm-hmm. I ta mjera treba biti, dakle, 50-75. Dakle, u toj situaciji nema spora, ali i ako vi napišaš... Ali što i ako oduzmete automobil koje je privatno vlasništvo, ako se ne oduzima vozačka dozvola trajno, ta osoba može kupiti novi automobil? Ma to se podrazumijeva. Ja sam rekao da mora biti 12 kaznenih bodova za svaki... Znači i vozačka i automobil. Normalno, dakle, da trajno bude mjera ako vi obijesnom vožnjom nekog ubijete.
Pa to treba biti 12 kaznenih bodova. Zašto drugu šansu? Jednostavno da vozačka dozvola se automatski poništava. Automatski se izuzima vozilo. Međutim, da ne bi se ovo krivo shvatilo, ja sam predlagao dva sustava mjera. Ovo s jedne strane, ali evo sad ću možda po 20. put reći. Predlažem da se uvede mjera za vozače koji 5 godina su bez jednog prekršaja, ali tu bi se podrazumijevalo da se ukinu opomene i da vrijedi i davanje žmigavca. Jer gledajte, ako vi ne date žmigavac, to može izazvati tragičnu nesreću. Dakle, ponavljam, potpuno čist karton. 5 godina da država daje 50% popusta na sva davanja plus 50% na svu kilometražu koliko se prijeđe. I onda ide se 60, 70, tako teoretski neko može imati 100%. Dakle, država ga nagrađuje besplatnom registracijom, besplatnom policom osiguranja. I, da bude jeftinije osiguranje. Da, ali da bude do 100% i da se starina bude do 100%. Ali, gledajte, to je piramida. To bi bilo poticajno. I gledajte, još jednu stvar. To bi trebali financirati osiguravajuće kuće. Mm-hmm. Osiguravajuće kuće su itekako zainteresirane ili trebale biti zainteresirane jer njima to donosi benefit. I samo na taj način, uvjetno rečeno, batine i mrkve možemo to riješiti. A da mi sad govorimo o tome kako ćemo mi sviješću dizati kulturu, da, ali to je jedan mali udio. Mi moramo, ponavljam, kazne, izvjesnost kažnjavanja i pravosuđe. Ja da vas pitam, kakva je, koliko je tarifa ili koliko bi vas koštao odvjetnik koji bi vas u Švicarskoj ili Švedskoj oslobodio ako ste ubili 2 ljudi? Pa rekli bi da ste svi normalni, to u Švedskoj i Švicarskoj ne postoji. A ovdje kod nas u prometu možete biti, makar u pravosudnom sustavu, ono da ste ubili 2 ljudi i oslobođeni ste. Dakle, mi moramo mijenjati pravosuđe. Vidjeli smo taj famozni slučaj sinkope, evo ponovljeno je suđenje gospodinu Horvatinčiću još jednom, pa ćemo vidjeti što će ovaj put sud reći. Na kraju razgovora još samo da mi prokomentirate prijedlog da se ograničenje na autocestama sa 130 poveća na 140 km na sat, što bi uz toleranciju bilo i 160, je li to prema vama u redu, jesu naše autoceste dovoljno kvalitetne za takvo ograničenje? Ja sam protiv toga. Ja sam čak savjetovao da se smanji na 120 km na sat. Rečemo zbog čega. Problem na autocestama nije brzina, nego razlika brzina. Dakle, nije problem ako vi imate samo brze vozila pa idete svi 160. Ali vi ćete onda i dalje imati vozila koji idu 80. Dakle, to je onaj delta V. Ali nije to kad neko kaže automobil ide 100 km na sat i ova ide 150. Ne, to je 150 na kvadrat minus 100 na kvadrat. Dakle, to je ogromna razlika. Dakle, vi ako idete vi, primjerice, sa 50 km na sat i udete u zid, vi ćete preživjeti. Ali ako idete 150, udete nekoga sa 100, nećete preživjeti. Dakle, pitanje ekologije, jer se sa 130, 120 bi se smanjila potrošnja goriva za litru. A u ovoj situaciji, već sada imamo ograničenje koje je 155 km na sat. Imamo apsurd, kombinaciju jednog anakrone tolerancije, to je 10% dozgo prema dole, i anakronog članka 54 koji kaže da je ograničenje 130, ali da se 140 do 140 ne kažnjava. Mislim, to je jedan apsurd. To je isto kao da se kaže da je pušenje... I onda svi voze 140. Ne da je 140, nego vi imate od ozgo prema dole toleranciju. Vi idete 155 stvarnih. To je ono što kaže policija, do 160 ne kažnjava. Jer to je tako u ovom sustavu. 160 vam pokazuje kilometar sat, ide 155, odbijete 10%, to je 15,5, dođe do 139,5 i tu se ne kažnjava. To je već sada se vozi brzo. Dakle, ja sam više puta predlagao, to je švicarski model, pa nisu švicarci blesavi. Znate, znaju oni itekako što je korisno. Jer vi na taj način, svaki čovjek troši litru manje, to je proporcionalno toliko manje CO2. Znači, manja predlažete kuka. Ograničenje 120 na autocestama. Ovako, da bi bio konkretan, da ne bi bilo preradikalno, ja bih predlagao prvo sada da ostane 130, ali da se smanji tolerancija sa 10% na 3%, ko što i da se dopuni članak 54, tako ako je 130, da možete voziti 135 i gotovo, a ne sad vozite praktički 155-160. Hvala najljepše, gospodine Marušiću, evo na ovim savjetima. Hvala vama.